kakav je ovo život? Očekivanja i realnost nikada se sretnu. Svaki dan je isti. Želim nešto bolje. Ovo nije dovoljno. Ovo nije za mene. Moj svijet je maleni i očajni začarani krug. Nikad zadovoljna i nikada ono što jesam. Uvijek neka lažna slika. Uvijek vrtim isti film. Uvijek vrtim tuđi film. Kome se pokušavam svidjeti kada se ne sviđam ni sebi? U čiju kožu ući? Čije lice imati? Čiju odjeću nositi? Čiji život živjeti? Svaki pad za sobom pokreće novi. Svaki novi dan budi u meni sve veće i veće nezadovoljstvo. Mojih snova više nema. Znam da će sve biti isto i da ću svakim uzdahom osjećati da ja ovdje ne pripadam i da ovaj život nije moj. Volim ove jesenje dane. Volim miris prve jutarnje kafe dok razmišljam o danu koji je ispred mene. Biram da ovaj dan iskoristim najbolje što mogu, na svoj način. Možda danas nisam mogla kupiti haljinu koju sam vidjela u izlogu. Možda neću moći ni sutra. Ali ne brinem se, kupit ću je jednog dana. Neću ničemu dozvoliti da mi pokvari sreću, moj skromni svijet i slobodu. Jer zahvalna sam što sam se jutros probudila, što sam šetala ulicom i što sam imala divan dan. Otvaram vrata samo lijepim stvarima, za one loše nemam vremena. Nemam razlog da brinem, imam razlog da živim. Sretna i ponosna, živim i volim. Zahvalna uvijek i zauvijek. Shvatit ćeš da nisi jedini. Jedini koji dane provodi u nepotrebnoj i samo izazvanoj patnji i nezadovoljstvu. Nisi jedini koji provodi životne trenutke razmišljajući o sitnicama koje ti kvare mir i sreću. Nisi jedini kome fokus nije na svemu što imaš. Pogledaj se, pogledaj svoju dušu i bit će ti jasno. Ona zna da vrijediš i da samo ako ostaneš ono što jesi, možeš uraditi velike stvari.